testiramo. Negdje sredinom listopada bi trebali biti završeni i ovih 8 i 4 u Glinu, čime bismo završili 180 stanova. Gradi se još 8, ne 6, nego 8 na području cijele Sisačko-moslavačke županije i one su otprilike prema početku radova i njihovom dovršetku planirane na proljeće iduće godine preostalih 8. Ono što je potrebno naglasiti, u ovom trenutku gradimo na području Sisačko-moslavačke županije, ne gradimo, nego smo u izradi dokumentacije i početku radova za 36 novih zgrada, baš će u gradu Petrinji biti 8 još ovakvih zgrada sagrađeno, pored ovih 8 i još novih 8 na dvije lokacije, jedna tu u blizini odmah iza veteranskog centra, drugu lokaciju smo danas dogovorili u jednoj potretičkoj zoni ovdje u Petrinji gdje smo gradili, dakle još njih 8. Ono što držimo da ćemo najprije krenuti izvođenje radova, to je 6 višestambenih zgrada u Sisku na lokaciji Capraške ulice. Varam, tamo bi trebali već početkom rujna ići u javnu nabavu za njihovo izvođenje. Naime, ove zgrade koje, kao što vi, 8 financiraju se iz operativnog programa konkurentnosti kohezija i one se odnose samo na potpomognuta područja, što Sisak nije, a mi smo s tih 36 zgrada pokrili cijelo područje županije koje nije bilo moguće pokriti sa financiranjem iz operativnog programa konkurentnosti kohezija. Dakle, nastavljamo gradnju višestambenih zgrada na području Sisačko-moslavačke županije jednim velikim dijelom i za one naše sugrađane koji su primjerice u Sisku u višestambenim zgradama, a koje još nismo počeli raditi, koje čak nismo dio ničeg morati srušiti i dok se te zgrade ne dovrše, za njih namjeravamo ići ubrzanim tempom ovakvim višestambenim zgradama, ovakvim višestambenim zgradama. Kad smo kod... radimo nacionalni plan stambene politike, kojim bi nacionalni plan stambene politike se odredili prema nastavku financiranja kupnje stanova putem subvencije i državnog proračuna.